U povijesnoj kronici Središnje Bosne, odjeljak kultura, zasigurno će Hrvatski kulturni centar Nova Bila dobiti puno prostora, jer u 25 godina postojanja organizirali su preko 2000 kulturnih i zabavnih događanja. Snimanje Božića u Travniku 2020. pandemijske, turbulentne i grozne godine bit će posebno zabilježeno. Ove godine svima nam je jasno zbog kojih uvjeta je nemoguće napraviti božićni koncert u punoj dvorani Hrvatskog kulturnog centra. Stoga smo se odlučili ovaj koncert prebaciti u drugi medij. Odlučili smo se za videoprodukciju božićnog koncerta Božić u Travniku. Pripreme za ovaj uradak, video uradak, počele su još negdje koncem ljeta. Koncem ljeta, dakle u 9. mjesecu, smo nekako krenuli sa pripremama, sa probama, gdje je Limena glazba Lašva pripremala svoje aranžmane za ovaj koncert. Vokalni sastav Lašvanske dive uvježbavale su svoje božićne pjesme. Kazalište mladih Korife je pripremilo musical Aska i Vuk. Mala škola puhača, dakle... Sve su dakle sekcije sudjelovale u snimanju Božića u Travniku, a najprepoznatljivija je Limena glazba. Njezin voditelj Marinko Matošević usput nam je objasnio kako ovaj duvački instrument nije nikakva velika truba, a i nije tako težak kako nam se na prvi pogled učinilo. Prije svega naš kapelnik, profesor Josip Popović, je puno radio s nama i uložio puno truda da bi ono prezentirali nešto, jel, da kažemo, najbolje svjetlo. A što se tiče ovoga snimanja i svi ti stvari koje su potrebne, mislim da je puno lakše onaj klasični koncert održati. To je bilo. Međutim, ali evo, navikajmo se na taj način i ovaj prezentiranje, na ovaj način, ono što mi znamo, učimo, vježbamo. Svi su članovi svih sekcija uživali snimajući koncert Božić u Travniku i nikomu, kažu, ništa nije bilo teško. Nije previše teško, ali je bilo dosta zabavno. Dosta volimo ovu imenu glazbu, pogotovo je od nas mlađih članova koji smo to naučili od starih članova, da volimo. I tako da nije, da nije bilo teško uopće. Nama je uvijek lakše otići negdje u neku salu i izvesti ono što smo mi mjesecima spremali, ali ovo je sigurno bio puno zahtjevniji zadatak kojeg se mi apsolutno nismo plašili, jer vjerujemo u ljude ove kuće, u sve naše suradnike od kapelnika i svih djelatnika Hrvatskog kulturnog centra. Tako da u stvari naše zadovoljstvo najveće je u stvari to što ćemo mi pokazati svima vani da mi samo sa svojim resursima, s ljudima i svim ostalim resursima s kojima raspolažemo možemo napraviti ovako ozbiljan projekt. Ovo je za nas novo iskustvo, novi izazov, ali se nadamo zaista da će nas na ovaj način vidjeti puno širi auditorij. Ovaj medij daje neke nove mogućnosti da nas vidi zapravo cijeli svijet kako se Božić u Travniku dočekuje i priprema. Ovim događajem ujedno je skromno obilježena i 25. obljetnica djelovanja Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila. Iznjedrio je puno toga, dobroga i vrijednoga. Najveća vrijednost Hrvatskog kulturnog centra je okupiti toliko ljudi, okupiti toliko sekcija, održati zajedništvo, odrediti pripadnost, organizirati stalnu edukaciju mladi, uspostaviti neposrednu suradnju sa okolnim centrima, sa drugim kulturnim institucijama, bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost. Brojne su vrijednosti, očuvanje tradicije, evo, mislim da ne nabrajam, postoji mnogo toga. Premijerno će koncert Božić u Travniku Hrvatskog kulturnog centra Nova Bila biti prikazan na društvenim mrežama na Badnjak.